Kud ide ljudi moji ovaj svijet? Gledam u daljine ovdje, na mojim, tvojim i našim bačvicama. Jedan space shuttle koji juri prema nekom nebeskom tijelu. A u daljini, na nebu, jedna crna točka. Možda se sjećate da je jedna od tragedija Space Shuttle se desila da je u 73. sekundi iz nepoznatih razloga taj Space Shuttle eksplodirao. To je samo jedna točka povijesti koja će svoj tijek zbivanja imati posve drugačiji nakon punih informacija koje Papa Franjo bude imao o Međugorju i međugorskim ukazanjima. Planeta puna ratova. Rekli bi ljudi, krvi do koljena širom. Opasnost atomskih ratova. Koreja sjeverna i južna. Donald Trump. Donald. True. Žena istina. Jedan čovjek i njegova kampanja koja je pobjedila kompletne medijske strukture svijeta. Iza toga neko stoji. A znamo tko? Sam Bog. I tako Bog čudno priča. Black white. Nije samo black white ovdje na bačvicama. Nije samo crno-bijeli svijet. Nisu svi daltonisti. Riječ sve govori. Ono nadnaravno, ono što jest, ono što je ostavljeno, oni trag, ona nit sa brda, onaj Gospin plač, dvojci svjedoka, ona povijest Marijinih ukazanja od prvih kršćanskih korijena, od prvih stoljeća. Na kraju krajeva, Fatima, majka je napravila, dogovorila susret sa 120.000 vidioca. Kad im je rekla, posljednji put dođite u Fatimu tog i tog dana. Znači ona je ostavila poruku, naručila svoje ljude. Naručila one koji će vjerovati. A Bogu je sve moguće. Ja i moj kapetan. A kapetan i ja. I ovo mjesto, ovo bačvice. Ovaj mali video uradak. Ova mala istina. Za veliki trenutak povijesti. Kad sve niti netko ko vodi će povezati. Sve vladare, sve krune svijeta. Ratova će biti i ratova je bilo. A najveći rat se vodi za svako srce svakog čovjeka i žene na planeti. I zato ako treba mali zajednički performans griješnoga sluge Vinka Gvozdanovića, konceptualnog optičara, sa mojim papom Franjom u Dženovi. Tko zna, vjeruje. I ovaj mali, veliki serijal malih igranih filmova koji će skoru prezentaciju, da budem prorok, imati skoro na Geographic National. Ipak je to Brač National Geographic bačvice, malo šale. Ovi, ništa nije slučajno. Apsolutno ništa. Sunce je probilo oblake. Život ide dalje. Ima neko koga čeka. Čeka ga topal ručak. Čeka ga objed, čeka ga dom. Nekoga čeka dijete, nekoga čeka muž. Ali svih čeka Bog. Nikoga nije zaboravio. I zato još jednom uz ovu kavicu, uz ovaj pozdrav sa bačvica, vidimo se ponovno. Hvala lijepo. Uskoro se ponovo vidimo. Otkrivavši cijelu istinu o Međugorju.
to.